Krivotvoritelji povijesti, revizionisti, fašisti, zločinci, protiv njih se bori predsjednik Mesić. Osjeća se usamljeno u borbi za antifašizam i zavidi Zapadu, jer za razliku od Sarkozija mora se češće ustajati u obranu antifašističke borbe i oni koji su je vodili, uključujući Josipa Broza Tita. Ljutito i ogorčeno iz Brezovice je uzvratio vladi i Hebrangu, koji je na Bleiburgu prozvao Tita za krvavi masakr Hrvata. Ono, međutim, što mi nedostaje, to je podrška države. Još uvijek postoji spremnost da se i visoko pozicioniranim dužnosnicima pogleda kroz prste, kada ne reagiraju na ustaško znakovlje. Zadnji je to put da Mesić kao šef države može prozivati vladajuću elitu iz Brezovice, mjesta gdje je 1941. osnovan prvi partizanski odred. Profesor Žarko Puhovski smatra da je Mesić održao odličan govor borca za antifašizam, ali... Pitanje je treba li predsjednik Republike tako govoriti, međutim, s obzirom na to je na kraju mandata uobičajeno je da pri kraju mandata predsjednici koji odlaze, koji više ne mogu biti izabrani, govore malo manje robujući formama i to je predsjednik Mesić sigurno iskoristio. Priče o 1941. i 1945. dobro dođu u vrijeme ekonomske krize da se skrene pažnja javnosti sa činjenice da nema novaca za kruh ili barem za puter, a ljudi se na te teme kod nas posebice pale zato što su one povezane sa nekim etnonacionalnim elementima i činjenica se tomu desetljećima nije govorilo. Paradoksalno je da šef države govori da nema podršku države u borbi protiv antifašizma i da funkcioniranje sustava nije zajamčeno, a upravo je to obveza predsjednika, kaže Puhovski. Predsjednik govori očito iz ogorčenja zbog toga što niz obećanja i onoga što je smatrao moralnim obvezama nije uspio realizirati, a ove o kojima se ovdje govori, dakle ideologijske ili svjetonazorske naravi, ga posebno bole zato što se očito Hrvatskoj, kao što je to jučer pokazao slučaj sa gradonačelnikom Zadra, stvari produbljuju jer nemamo jasnih kriterija. Ne znamo što činiti sa ustaškim znakovima, iako je to formalno zabranjeno, ne znamo što činiti s petokrakom zvijezdom, ne znamo što činiti s križem. Hebrang i dalje tvrdi, Tito je bio zločinac, a revizionisti su oni koji tu istinu negiraju. Što ćemo tek čuti za 2 dana, kad će Mesić i Sanader pred cijelim narodom slaviti Dan državnosti, prvo na misi, pa na svečanoj sjednici vlade, a potom i na trgu Bana Jelačića uz vojni protokol. Ne zaboravimo, posljednji je to Dan državnosti za Mesića kao predsjednika. Izvolite. Dobro, poslije ćemo dobiti prigodu komentirati referendumsko pitanje. Budemo rezultate vidjeli. Pa prilog je, rekao bih, više smiješan obzirom koliko se ponavlja i obzirom realne probleme u kojima živi hrvatsko društvo. S jedne strane tragično, a s druge strane komično je da osoba na vrlo visokoj institucijskoj moći u državi Hrvatskoj, to znači na mjestu predsjednika Republike Hrvatske, sa toliko žestine, emocije, poistovjećivanja govori o nečemu što je zaista daleka prošlost od prije 60-70 godina i što je potpuno neprimjereno i zastarjelo kako sa tog vremenskog razdoblja, pogotovo sa motrišta vrijednosnih poruka, budući se radi dakle o komunističkom totalitarizmu koji je zločinački po mišljenju dakle građanskog uljuđenog europskog svijeta kojemu mi težimo. Čak doneseno i u rezoluciji. Da, rezolucija Vijeća Europe prije 3 godine to je nedvosmisleno zacementirala, ako možemo koristiti taj jednu rezoluciju slično je prihvatio i Hrvatski sabor je iste te godine, nekoliko mjeseci kasnije u lipnju 2006. donio odgovarajuću deklaraciju gdje eksplicite piše da je u Hrvatskoj od 45. do 90. bio i vladao zločinački komunistički totalitarizam koji je počinio zastrašujuće zločine o kojima znademo i tu nekakvu uobičajenu znanstvenu istinu znade civilizirani zapadni svijet koji je o tome izrekao svoje mišljenje, uključujući to da je na 10. mjesto prema znanstvenim istraživanjima koja su provedena u Njemačkoj od strane ljevičara uvršten kao masovni ubojica svjetskih razmjera u 20. stoljeću upravo Josip Broz Tito i sada neko to... Zašto ga tako brani predsjednik Mesić? To je zlatno tele, dakle, jugoslavenskog komunizma pokušava se ponovo inaugurirati kao nekakva vrijednost u hrvatskom građanskom pluralnom višestranačkom društvu. Kaže predsjednik Mesić, moramo obraniti povijesnu istinu.
Koja je to povijesna istina? Njegova ili ona donesena nekim rezolucijama i onime što je potvrdio Sabor i Hrvatski i Europski čak parlament? Pa dobro, to je sad jedna militaristička terminologija, kad se govori sa pozicije političke moći, to je fraza koja se koristila u komunizmu, moramo obraniti, moramo ratovati, moramo ubijati i slično. Dakle, to je terminologija koja je neprimjerena jednom građanskom društvu, kako je hrvatsko, i sukladno svim onim vrijednostima koje zagovara hrvatski ustav, dakle sve to što govori aktualni predsjednik nema nikakve veze s time. Za koji su onda njegovi, po vašem mišljenju, motivi? Dakle, s jedne strane sreća je dakle, što smo ipak odmakli od tog vremena od 90. i vjerojatno se u to vrijeme ne možemo vratiti, ali barem mi koji se sjećamo tog vremena ili koji ga istražujemo, ipak bi trebali biti zabrinuti da na takvoj poziciji, u takvom okruženju, dakle i uz značajnu potporu ipak države, tu on ipak nije u pravu kad kaže da nema potporu države, dakle dosta osoba u strukturi političke moći u Hrvatskoj i u javnom životu i u znanosti zagovara komunistički vrijednosni sustav, dakle zagovara jedan zločinački sustav kao nekakvu demokratsku vrijednost. Možete li navesti znači ako bi došla nekakva vremena koja bi nudila mogućnost određenih obračuna kao 45. ili 71. i tako dalje, izgleda da ima dovoljno ljudi u poziciji moći u Hrvatskoj koji bi to takve zločine i tako kršenje ljudskih prava primjenjivali sa velikom radošću. Što bi nas trebalo zabrinjavati, pogotovo mlađe naraštaje koji nemaju takvih iskustva.